Šesti dan devetnice uoči Božića. Šesto preobilje ljubavi. Odbijena i zatočena ljubav. Kćeri moja, dođi i zamoli moju dragu mamu da napravi malo mjesta u svom materinskom krilu, da možeš vidjeti bolno stanje u kojemu se nalazim. Pričinilo mi se u mislima da je naša kraljica mama, kako bi udovoljila Isusu, napravila malo mjesta i stavila me unutra. Bila je tolika tama da ga nisam vidjela. Samo sam osjećala njegovo disanje. On je u mojoj nutrini nastavio govoriti: Kćeri moja, gledaj još jedno preobilje moje ljubavi. Ja sam svjetlost vječna. Sunce je samo sjena moje svjetlosti. Pogledaj dokle me dovela moja ljubav. U kakvom se mračnom zatvoru nalazim. Nema ni tračka svjetlosti. Za mene je uvijek noć bez zvijezda i odmora. Stalno sam budan. Kakve li muke. Uzak zatvor. Ne mogu učiniti ni najmanji pokret. Guste tmine me obavijaju. Dišem kroz disanje moje mame. Oh, kako mi je teško disati. Pritišću me tmine grijeha stvorenja. Svaki je grijeh jedna noć za mene. Umnoženi grijesi su beskrajan bezdan tame. Kakve li muke. O, preobilja moje ljubavi. Zbog tebe sam se od beskrajne svjetlosti i širine zatvorio u dubinu gustih tmina i u tako tijesan prostor da ne mogu skoro ni disati. Sve to činim iz ljubavi prema stvorenjima. Dok je govorio, uzdisao je i plakao s prigušenim jecajima zbog tijesnog prostora. Briznula sam u plać. Zahvaljivala sam mu i suosjećala s njim. Željela mu dati malo svjetla svojom ljubavlju, kako mi je govorio. Ali tko može sve izreći? Isti unutarnji glas mi je rekao: dosta za sada. Prijeđi na 7. preobilje moje ljubavi. Molitva. Ljubljeni moj, u tvojoj volji ono što je tvoje postaje i moje. Sve stvorenje je moje. Sunce je moje i ja ti ga zahvalno vraćam i darujem. Neka ti sva svjetlost i toplina sunca neprestano govore da te ljubim, da ti se klanjam, da te blagoslivljam i da te molim za sve. Zvijezde su moje i zato u svaki treptaj zvijezda stavljam pečat svoga, ljubim te beskrajno i neograničeno za sve. Biljke, cvijeće, voda, vatra i zrak moji su. Ja ih ponovno darujem tebi, da ti govore u ime svih nas: ljubim te onom vječnom ljubavlju, ljubim te istom ljubavlju kojom si nas stvorio. Amen.